Evo, nalazimo se u osnovnoj školi Veruda i za nas je jedan poligon na kojem djeca evo uče aktivno sudjelovati u prometu. Ovom druženju prethodilo je predavanje u učionici koje su održali djelatnici Yumi Cara, gdje su znači djecu upoznali sa osnovnim prometnim pravilima i nakon toga evo izašli smo na poligon gdje djeca mogu probati sudjelovati u prometu na sve načine, a to je i kao vozač, i kao putnik, i kao pješak. Pa znači, to je nastavak svih aktivnosti koje provodi policija u tom preventivnom dijelu. Znači, uči se sudjelovanje u prometu kao pješaka, znači osnovna prometna pravila pješaka, prometna pravila koja se odnose na putnika u vozilu i evo ovom prilikom na poligonu i kao vozača vozila, da mu je obaveza koristiti sigurnosni pojas. Ovdje čak u vozilima koriste i zaštitne kacige jer su vozila nezaštićena, odnosno sve elemente koji mogu preventivno utjecati na sigurnost u prometu. Evo, dobit ćeš jednu vozačku dozvolu. Ali, ja ti čestim.